kao što znate, ja sam to već puno puta komentirao, to ste s time jako dobro upoznati. Ukupno je na zagrebačkom potresu osigurano 683 milijuna eura. Iz jednog preglednog dokumenta koji se putem naše platforme ovdje u ministarstvu redovno prati, grad Zagreb je praktično najveći konzument tih sredstava i prema stanju i ugovorenim radovima negdje je na razini oko 195 do 200 milijuna eura alociranih projekata koji ne treba ni trošiti. Prema sadašnjem stanju stvari, ja mislim da će grad Zagreb relativno dobro ta sredstva utrošiti, pogotovo u onom dijelu gdje je operativno tijelo. Tamo gdje je krajnji korisnik, tu se još uvijek pokušavamo naći na točnim realizacijama, nešto je malo lošija slika, ali evo, ja sam dobio i uvjerenje, jer načelnik je to nama gore rekao, da su oni tijekom jutra, isto pripremajući za ovaj sastanak, napravili jednu trijažu svih projekata, analizu njihovih stanja na radovima i oni drže da će i taj dio dobro biti realiziran. Svejedno, ako nam je želja da se taj fond, kad je zagrebački potres u cijelosti potres troši, odnosno da ne vraćamo previše novaca ili barem niti jedan cent u europski proračun, dogovoreno da ćemo održati sastanke sa Ministarstvom zdravstva i smo ocijenili da nam je to u trenutku prioritet i da su tu najveći izazov. Kada su u pitanju zagrebačke bolnice, bilo da su one, da je osnivač vlasnik Republika Hrvatska, bilo da je osnivač vlasnik grad Zagreb. Pa ćemo u tom smislu održati vrlo brzo sastanak sa ministrom zdravstva i sjesti i vidjeti kako ćemo taj dio ubrzati. S druge strane, kada govorim također o obnovi grada, na prijedlog gospodina gradonačelnika smo odlučili da ćemo ubrzati rušenje privatnih zgrada koji prijete sigurnosti naših sugrađana na prostoru Čučerja i u tu svrhu ćemo hitno, u najbržem mogućem roku, organizirati sastanak sa državnim inspektoratom, predstavnici ministarstva i grada i krenuti odmah u uklanjanje tih objekata, a onda jasno i nakon toga ubrzati obnovu na izgradnje zamjenskih kuća tamo gdje se ruše kuće za koje postoji odluka o obnovu.